Pozdrav svima, dobrodošli u Miramis kuhinju, moje ime je Amela, a u današnjem video receptu donijet ću vam jedan preukusni doner. Pošto ide vikend, možete ga pripremiti, pa krenimo odmah sa pripremom. U posudu sipam 1 čašu mlijeka, 1 čašu tople vode, i mlijeko je toplo, 1 čašu jogurta. Zatim ću dodati 1 kašičicu šećera, 3 kašičice suhog digog kvasca, sve ću da promiješam. Potom ću dodati oko 500 do 600 grama brašna, sve ovisno o tipu. Kod mene je ovo oštro brašno. I na kraju ću dodati 2 kašičice soli, zatim ću sve da umjesim. Potrebno je dobiti fino i glatko tijesto. I nakon što umjesite, dodati 50 ml ulja. Zatim ponovno sve umjesiti. Zatim pokriti prozirnom folijom i ostaviti 1,5 sat da tijesto odstoji. Ja sam pokrila tanjir, nema veze. A dok tijesto odmara, ovdje imam 400 grama pilećeg filea kojeg ću ovako da isječem. Nakon toga ću file staviti u posudu. Vi naravno možete da koristite i meso od karabatka. Zatim pripremamo marinadu. U 100 ml ulja dodajem 1 kašičicu soli, 1 kašičicu vegete, malo bibara, sasvim malo timjena sušenog, malo origana i imam ovdje ovaj neki grill začin. To sam skoro negdje kupila pa mi se sviđa i tako da ću dodati njega 1 kašičicu. Ukoliko nemate ovaj začin, dodajte 1 kašičicu crvene mljevene paprike. I na kraju ću dodati 2 čehna sitno sjecanog bijelog luka. Sve ću promiješati te ću posuti preko piletine. Zatim ću sve ponovno promiješati te ću pokriti sa prozirnom folijom i ostavit ću do upotrebe, znači da stoji ovako u marinadi. Nakon 1,5 sat tijesto je ostojalo i sada ću poprašiti radnu površinu te ću istresti tijesto. Sasvim malo brašna dodajte. Podijelit ću tijesto na 10 dijelova, svaki dio ću napraviti u lopticu. Zatim loptice prekriti sa čistom kuhinskom krpom te ostaviti 10 minuta da tijesto ostoji. Nakon toga uzimati ovako po jedan komadić, po 1 lopticu i sasvim malo razvaljati, kako da kažem, u neki oval. I zatim redati u pleh koji ste prethodno nauljili i posudili sa malo brašna. A za to vrijeme uključite rednu na 200 stepeni, gornji i donji grijač i pustite da se zagrije. Potom stavite ove, kako da kažem, lepinice u rednu te ih pecite od 15 do 20 minuta, sve ovisno o vašoj pećnici. I to je to. Nakon što su pečene, prekrite ih sa čistom kuhinskom krpom, ostavite da onako malo se prohlade i omekšaju i zatim poslužite. A ovdje ću da vam pokažem i jedan sos koji sam pripremala uz ovaj doner. Znači ovdje imam 150 grama jogurta, 4 kašike majoneze, jednu kašiku kajmaka, 1 kašiku maslinovog ulja. Zatim ću sve promiješati. Naravno, začine ću dodati. Znači dodajem bijeli luk, 2 čehna bijelog luka,
sasvim malo limuna, ovako otprilike 2 kašike, pazite da vam ne upanu košpice kao što su meni. Zatim posolite po ukusu, ja sam dodala 1 kašičicu soli. Promiješajte i ostavite do upotrebe. A sada ću vam, zaboravila sam i vlasac, ukoliko imate svježi, ukoliko nemate možete dodati i sušeni, a ukoliko nemate ni svježi ni sušeni, onda dodajte nešto po svom ukusu, čisto da ima tako te malo boje. I pokazat ću vam još jedan sos. U posudu dodajem ponovno 150 grama jogurta, 3 kašike kečapa, 1 kašičicu crvene mljevene paprike, 1 kašiku majoneze, malo bibera, posolite i zatim sve sastojke izmiješajte i ostavite do upotrebe. Znači ovo će vam biti sosevi za naš doner. I nakon što ste pripremili lepinice i soseve, potrebno je samo da ispržite meso u tavi. Meni je se nažalost taj video izbrisao, znači nestao je. Nakon što ispržite meso, onako ga sasvim malo viljuškom iskidajte i nožem i zatim punite vaše donere. Ja stavljam prvo bijeli sos, pa meso, zatim stavljam kupus, paradajz i na kraju crveni sos, ukoliko volite, ukoliko ne volite i ne morate. I zaboravila sam da napomenem da u crveni sos možete dodati i čilija ukoliko volite ljuto. Eto, ukoliko vam se sviđa i ovaj video recept, ostavite like, komentaršite i ne zaboravite se prijaviti na moj YouTube kanal Emiramis kuhinja. Zapratite me i na Instagramu Amela_Emiramis, a do sljedećeg videa puno pozdrava. Ćao!